Dobrodošli u veliki svijet čuda. Prije nego krenemo, napišite nam u komentar iz kojeg grada gledate i pretplatite se ako volite misterije, stvarne događaje i priče koje zvuče kao film, ali su se zaista dogodile. Zamislite ovo. Nalazite se usred Atlantika, oko vas je samo more, 1000 kilometara od kuće. Signal na mobitelu nestaje svakih nekoliko minuta. Vani puše leden vjetar, a ogromni valovi udaraju u trup luksuznog broda. I onda ljudi počinju oboljevati. U početku nitko nije obraćao pažnju. Jedna žena žalila se na temperaturu. Stariji muškarac kašljao je tijekom večere. Jedan član posade izgledao je iscrpljeno i blijedo. Putnici su mislili da je riječ o običnoj gripi, ali nekoliko dana kasnije na brodu je zavladala panika. Ovo je priča o misterioznom virusu koji je 2026. godine pretvorio luksuzno putovanje u plutajući karantenski horor. I vjerujte, stvarnost je bila puno jezivija nego što su mediji pričali. Sve je počelo sasvim normalno. Kruzer MV Hondius bio je jedan od najpoznatijih ekspedicijskih brodova na svijetu. Nije to bio običan kruzer s bazenima i tulumima. Ovo je bio brod za bogate avanturiste, ljudi koji žele vidjeti najudaljenije dijelove planeta. Brod je plovio pod nizozemskom zastavom i bio je poznat po luksuznim ekspedicijama kroz polarne egzotične krajeve svijeta. Ima vrhunsku opremu, luksuzne kabine i specijalne ture za putnike željne ekstremnog iskustva. Na njemu su bili umirovljeni milijunaši, influenceri, avanturisti, znanstvenici, parovi koji su slavili godišnjice, bogati turisti iz Europe i Amerike. Mnogi su za to putovanje platili po 15.000 eura. Nitko nije mogao zamisliti da će završiti zaključan usred oceana. Prema kasnijim izvještajima problemi su možda počeli još prije ukrcavanja. Nekoliko putnika prethodno je sudjelovalo u ekspedicijama po Južnoj Argentini i Patagoniji. Upravo tamo postoje područja poznata po hantavirusu, rijetkom ali izrazito opasnom virusu koji prenose glodavci. Većina ljudi nikad nije ni čula za hantavirus i upravo zato je cijela priča mnogima bila tako zastrašujuća. Za razliku od gripe ili drugih virusa, hantavirus nije virus o kojem se svakodnevno govori na televiziji. Riječ je o rijetkoj bolesti koja može izazvati teško zatajanje pluća i smrt. A najjeziviji dio, neki sojevi imaju smrtnosti preko 30%. Ljudi se najčešće zaraze udisanjem čestica iz izmeta glodavaca, boravkom u zatvorenim kontaminiranim prostorima i kontaktom sa zaraženim područjima. Godinama se smatralo da se virus gotovo ne prenosi među ljudima, a onda su znanstvenici otkrili nešto zabrinjavajuće. Postoji jedan poseban soj, Andes hantavirus, za koji se sumnja da se može širiti iz čovjeka na čovjeka. I upravo taj naziv kasnije će izazvati globalnu paniku. Prvih nekoliko dana na brodu bilo je savršeno. Na društvenim mrežama putnici su objavljivali fotografije oceana, luksuzne večere, snimke valova, egzotične destinacije i selfije sa skupim koktelima. Jedna influencerica objavila je video uz opis najljepše putovanje mog života, a samo nekoliko dana kasnije njen profil zatrpat će komentari ljudi koji pitaju je li živa. Ali tada još nitko nije znao što dolazi. Prvi ozbiljan slučaj pojavio se tijekom jedne večere. Prema pričama putnika, stariji muškarac odjednom je počeo teško disati. Svjedoci tvrde da je izgledao dezorijentirano i da se jedva držao na nogama. Neki su mislili da ima srčani udar. Posada ga je brzo odvela u medicinski dio broda. Sljedeće jutro više ga nitko nije vidio i tada su krenule glasine. Na kruzerima se glasine šire nevjerojatnom brzinom. Ljudi su zatvoreni zajedno danima. Sve se čuje, sve se komentira. Netko je rekao da je muškarac prebačen helikopterom, a drugi su tvrdili da je umro. Treći su govorili da posada skriva istinu kako ne bi izazvala paniku. A onda su se počeli razboljevati i drugi. Jedna žena dobila je visoku temperaturu. Mlađi član posade počeo je kašljati krv. Nekoliko ljudi prijavilo je jake bolove u plućima. Medicinsko osoblje postalo je vidno nervozno i tada su putnici prvi put primijetili nešto čudno. Članovi posade počeli su nositi maske. Ne obične kirurške maske, nego ozbiljnu zaštitnu opremu. U tom trenutku na brodu je nastao prvi pravi strah. Ljudi su panično počeli guglati simptome. Po hodnicima su se širile teorije.
Neki su se zaključavali u kabine dok su drugi pokušavali pobjeći informacijama. Ali problem je bio jedan. Usred oceana nema bijega, nema auta, nema izlaza, nema bolnice iza ugla. Samo more i virus koji se možda širi među putnicima. Jedna putnica je kasnije izjavila da je atmosfera postala jeziva. Zašto? Zato što niko nije znao s čime imaju posla. Kod drugih virusa ljudi barem znaju naziv bolesti. Ovdje su svi samo nagađali. Internet na brodu bio je spor, informacije zbunjujuća, a posada je sve manje govorila. I onda se dogodilo nešto što je potpuno promijenilo atmosferu. Jedne noći nekoliko putnika tvrdi da je vidjelo medicinsko osoblje kako iz jedne kabine iznosi veliko crno tijelo prekriveno vrećom. Nitko službeno nije potvrdio što se dogodilo, ali sljedeće jutro više nitko nije sumnjao. Na brodu je netko umro i tada je počela prava noćna mora. Kad se sljedeće jutro pročulo da je jedan putnik navodno preminuo tijekom noći, atmosfera na brodu potpuno se promijenila. Do tada su ljudi još pokušavali živjeti normalno. Neki su sjedili u restoranu i pili vino, drugi su fotografirali ocean. Parovi su pokušali ignorirati glasine, ali sada svi su gledali jedni druge s nepovjerenjem. Na kruzerima ljudi vrlo brzo postanu paranoični. Dovoljno da netko kihne i pola broda počne paničariti. Ali ovdje situacija više nije djelovala kao obična viroza. Tijekom doručka nekoliko stolova ostalo je prazno. Ljudi koji su dan ranije bili potpuno normalni više se nisu pojavljivali. Jedna Amerikanka kasnije ispričala da je tad prvi put kroz glavu prošlo. Što ako smo zarobljeni s nečim smrtonosnim? I nije bila jedina. Posada je pokušavala smiriti situaciju. Preko razglasa govorili su: molimo putnike da ostanu mirni, situacija je pod kontrolom i nema razloga za paniku. Ali upravo te rečenice obično najviše uplaše ljude. Jer kad netko usred oceana stalno ponavlja da nema razloga za paniku, ljudi automatski pomisle da razloga zapravo ima. I onda su stigle prve zabrane. Putnicima je preporučeno da izbjegavaju veća okupljanja, da ne dolaze bez potrebe u zajedničke prostorije, da prijave svaki simptom i da ostanu u kabinama ako se ne osjećaju dobro. Nekoliko sati kasnije restorani su počeli zjapiti poluprazni. Najjeziviji dio bio je taj što nitko nije znao koliko ljudi je zapravo bolesno. Na internetu su se pojavile potpuno različite informacije. Jedni su tvrdili da je zaraženo 5 ljudi, drugi su govorili 20. Neki su pisali da posada skriva stvarne brojke. I tada se prvi put pojavila riječ koja će uskoro obići svijet. Hantavirus. Mnogi putnici nikada prije nisu čuli za njega. Kad su počeli googlati, nastao je potpuni kaos. Naslovi na internetu bili su zastrašujući. Virus s visokom smrtnošću. Bolest koja napada pluća. Rijetki virus povezan s glodavcima. Postoji sumnja na prijenos među ljudima. Neki su odmah počeli uspoređivati situaciju s početkom pandemije. Drugi su tvrdili da je ovo još strašnije. Zašto? Zato što je hantavirus puno rjeđi i misteriozniji. Kod nekih oblika bolesti simptomi prvo izgledaju bezazleno. Umor, temperatura i bolovi u tijelu, ali onda odjednom dolazi do naglog propadanja pluća. Ljudi doslovno počnu ostajati bez zraka. Jedan liječnik kasnije je izjavio da su neki pacijenti izgledali dobro samo nekoliko sati prije nego što su završili u kritičnom stanju. I upravo je to putnike najviše plašilo. Nitko nije znao tko je sljedeći. Dok je panika rasla među putnicima, internet je eksplodirao. Na TikToku i X-u su počele kružiti snimke s broda. Ljudi su objavljivali prazne hodnike, članove posade u maskama, zatvorene prostorije, jezive snimke oceana noću. Jedna žena objavila je video iz kabine uz opis: ako ovo objavim znači da još imam internet. Video je u nekoliko sati pregledan milijunima puta. Komentari su bili još jeziviji. Neki su tvrdili: opet nam nešto skrivaju, zašto ih ne evakuiraju? Zašto brod još plovi? Ali problem je bio puno kompliciraniji. Brod se nalazi usred Atlantika. Evakuacija nije bila jednostavna. Vrijeme je bilo loše, valovi ogromni, a nekoliko država navodno nije željelo primiti brod dok se ne potvrdi o kakvom je virusu riječ. U jednom trenutku kruzer je praktički postao plutajući zatvor. A onda je stigao još jedan šok.
Nekoliko putnika počelo je tvrditi da medicinsko osoblje noću obilazi kabine i provjerava ljude dok spavaju. Jedna žena je rekla da joj je probudilo svjetlo baterija usred noći. Drugi su govorili da se vodi tajni popis onih koji imaju simptome, ali nitko nije znao što je istina. Upravo u takvim situacijama nastaju teorije. I što je manje službenih informacija, ljudi više vjeruju glasinama. Neki su tvrdili da se virus proširio kroz ventilaciju. Drugi su bili uvjereni da je problem nastao tijekom ekspedicije u Argentini, gdje su navodno viđeni glodavci u skladištima opreme. Postojala je čak i teorija da je virus na brod donio član posade koji je prije iskrcavanja bio bolestan. Do danas nitko nije potpuno siguran. A onda je došao trenutak koji je mnogima bio najstrašniji od svega. Kapetan broda navodno je održao zatvoreni sastanak s posadom. Nekoliko sati kasnije posada je počela nositi još ozbiljniju zaštitnu opremu. I tada su putnici shvatili jednu stvar. Ako se i posada boji, situacija je puno gora nego što priznaju. Jedna žena kasnije je rekla: najgore nije to što smo bili na brodu. Najgore je bilo što smo osjećali da nam nitko ne govori cijelu istinu. Te noći nisu spavali. Ljudi su slušali svaki zvuk iz hodnika, svaki kašalj iz susjedne kabine, svaki korak posade. Neki su čak stavljali ručnike ispod vrata kako virus ne bi ulazio. A onda je internet pronašao još jednu zastrašujuću činjenicu. Postoji soj hantavirusa poznat kao Andes virus, jedini za koji se ozbiljno sumnja da se može prenositi među ljudima. U tom trenutku priča više nije bila samo problem jednog broda. Svjetski mediji počeli su pratiti situaciju iz sata u sat i prava panika tek je počinjala. Do trećeg dana panike na brodu više nitko nije glumio da je sve normalno. Luksuzni kruzer koji je nekoliko dana ranije izgledao kao raj za bogataše, sada je više podsjećao na plutajuću karantenu. Hodnici su bili prazni, glazba u restoranima utišana, a večernji programi otkazani. Ljudi su uglavnom sjedili zatvoreni u kabinama i obsesivno pratili vijesti na mobitelima. Ali problem je bio jedan. Svaki portal pisao je nešto drugačije. Neki su tvrdili da je situacija pod kontrolom, drugi su govorili da je riječ o mogućoj međunarodnoj zdravstvenoj prijetnji. A onda su krenuli pravi horor naslovi. Virus smrti na luksuznom kruzeru. Putnici zarobljeni usred oceana. Sumnja na prijenos smrtonosnog virusa među ljudima. U tom trenutku panika se više ne širi samo brodom, širi se cijelim internetom. Na TikToku su milijuni gledali snimke mračnih hodnika i valova koje udaraju o prozore kruzera. Ali neki su tvrdili da je situacija možda još opasnija. Zašto? Zato što hantavirus nije obični virus. Kod težih slučajeva pluća se mogu puniti tekućinom nevjerojatnom brzinom. Ljudi doslovno imaju osjećaj kao da se guše iznutra. A najjeziviji dio je to što prvi simptomi često izgledaju bezazleno. I upravo je to stvaralo paranoju na brodu. Ako vas boli glava, jeste li umorni ili zaraženi? Ako kašljete, je li to od klime ili virus? Ako imate temperaturu, jeste li sljedeći? I ljudi su počeli promatrati vlastito tijelo kao nikad prije. Jedan putnik je izjavio: svaki put kad kihnem, pomislim da ću završiti mrtav. Onda se dogodilo nešto što je potpuno slomilo povjerenje među ljudima. Prema svjedočenjima putnika, nekoliko osoba tijekom noći odvezeno iz kabina u izolacijski dio broda. Nitko nije znao kamo točno. Neki su tvrdili da postoji poseban medicinski odjel duboko unutar broda. Drugi su govorili da se bolesni zaključavaju odvojeno od ostalih. Naravno, što je manje informacija bilo u teoriju su postajale luđe. Internet je počeo kopati po prošlosti broda. Ljudi su istraživali prethodne rute, članove posade, moguće kontakte sa zaraženim područjima i stare zdravstvene incidente. I tada se ponovo pojavila Argentina. Naime, određeni dijelovi Patagonije godinama su poznati po slučajevima Andes hantavirusa. U nekim selima tamo su ranije zabilježene male epidemije povezane s glodavcima. A sada je internet počeo povezivati sve moguće detalje. Su li putnici bili tamo? I su li donijeli virus na brod? I da li se nešto zataškava? Neki su čak tvrdili da je virus možda bio na opremi unesenoj u kruzer. Iako ništa od toga nije potvrđeno, ljudi su već prestravljeni. Ali ono što je dodatno pogoršalo situaciju bio je položaj broda. MV Hondius nalazio se daleko od velikih luka, a nekoliko država navodno nije htjelo riskirati iskrcavanje putnika dok se ne sazna više informacija. To znači samo jedno.
Čak i da želite pobjeći, nemate kamo. Te večeri dogodio se još jedan incident koji će kasnije završiti na svim portalima. Jedan muškarac navodno je doživio panični napad usred restorana. Počeo je vikati da svi moraju napustiti brod i da ih puštaju da umru tamo. Ljudi su počeli ustajati od stolova, neki su plakali, jedna se žena navodno onesvijestila. Posada je brzo reagirala i udaljila muškarca, ali šteta je već bila napravljena. Nakon toga atmosfera je postala potpuno kaotična. Neki putnici pokušavali su natjerati kapetana da promijene kurs. Drugi su tražili hitnu evakuaciju helikopterima. Treći su optuživali kompaniju da skriva stvarni broj zaraženih. A onda je internet pronašao još jednu zastrašujuću činjenicu. Kruzeri su među najgorim mogućim mjestima za širenje bolesti i to nije teorija. Zbog zatvorenog prostora, zajedničkih ventilacijskih sustava, restorana, bazena, hodnika i bliskog kontakta među ljudima, virusi se na brodu mogu širiti nevjerojatnom brzinom. Zato su tijekom prošle pandemije upravo kruzeri postali simbol karantene i panike. Ali sada su ljudi osjećali da ponovo gledaju isti scenarij, samo ovaj puta usred Atlantika. Kasnije te noći dogodilo se nešto što će mnogi putnici pamtiti cijeli život. Brod je zahvatila jaka oluja. Ogromni valovi udarali su u trup, svjetla su se ljuljala, a internet je potpuno gotovo nestao. U mraku kabina ljudi su slušali vjetar i kašalj iz drugih soba. Neki su kasnije rekli da im je to bila najstrašnija noć života, jer tada više nije bilo važno što je istina, a što glasina. Strah je već potpuno preuzeo brod. I upravo tada stigla je vijest koja je sve promijenila. Zdravstvene službe nekoliko država počele su pratiti putnike koji su ranije napustili kruzer. To je značilo samo jedno. Postojao je strah da se virus možda već proširio izvan broda. Kada je vijest da zdravstvene službe prate bivše putnike procurila u javnost, nastao je potpuni kaos. Do tada su mnogi još vjerovali da je situacija ograničena samo na brod. Ali sada ljudi su počeli postavljati jedno pitanje. Što ako je virus već stigao među obične ljude? Na društvenim mrežama širile su se karte letova putnika koji su ranije napustili kruzer. Internet istražitelji pokušavali su otkriti tko je gdje putovao, u kojim hotelima su boravili, kroz koje aerodrome su prošli. Neki su čak objavljivali popise mogućih destinacija. Madrid, Amsterdam, Buenos Aires, Lisabon i Miami. Panika je rasla iz sata u sat, ali na samom brodu stanje je postajalo sve gore. Putnici su već sad otvoreno govorili da im se ne govori cijela istina. Jedna žena tvrdila je da je vidjela medicinsko osoblje kako raspravlja o kritičnom slučaju. Drugi su govorili da su tijekom noći čuli plać iz jedne kabine. Naravno, nitko nije znao što je stvarno. Ali u zatvorenom prostoru strah postaje zarazan gotovo kao virus. Ljudi više nisu vjerovali nikome. Neki su potpuno prestali izlaziti iz kabina. Hranu su tražili da im ostavljaju ispred vrata. Jedan bračni par navodno improvizirao dezinfekcijsku zonu unutar svoje sobe. Ali najgore je bilo ono psihološko. Na kruzeru nema bijega od vlastitih misli. Kad ste usred oceana nemate osjećaj kontrole. Ne možete jednostavno otići kući, ne možete sjesti u auto, ne možete izaći van i maknuti se od svega. Samo ste tamo, zarobljeni, i dok su putnici paničarili, internet je postajao sve luđi. Neke objave su imale milijune pregleda. Ljudi su ponovo kupovali maske. Komentari puni straha počeli su preplavljivati društvene mreže. Ali stručnjaci su pokušavali smiriti situaciju. Govorili su da je hantavirus rijedak, da se većina oblika ne prenosi lako među ljudima i da nema dokaza o velikoj epidemiji. Ali problem je bio jedan. Kad se ljudi jednom preplaše, logika više ne igra veliku ulogu. A onda je došao trenutak koji je potpuno slomio putnike. Prema svjedočenjima nekoliko ljudi, kapetan je navodno obavijestio određene putnike da možda neće moći pristati u planiranu luku. To znači samo jedno. Države nisu željele riskirati. Zamislite taj osjećaj. Dani prolaze, ljudi se razboljevaju. Internet piše o smrtonosnom virusu, a vi ne znate hoće li vas itko pustiti na kopnu. Jedan muškarac kasnije izjavio: počeli smo se osjećati kao da nas svijet želi držati što dalje od sebe. Te noći internetom se proširila jedna jeziva snimka. Na brodu se vidi gotovo potpuni prazan hodnik kruzera. Svjetla lagano trepere, čuje se samo zvuk motora broda i udaljeni kašalj. Ljudi su pisali: ovo izgleda kao horor film.
Najjeziviji video koji sam vidio, ovo je doslovno plutajuća karantena. Ali ono što je mnoge dodatno šokiralo bila je činjenica o hantavirusu koju većina nije znala. Virus može ostati u zraku kroz sitne čestice prašine povezane s izmetom glodavaca. I upravo to je izazvalo novu teoriju. Neki su počeli vjerovati da je problem možda krenuo iz skladišta hrane ili opreme na brodu, ali naravno za to nije bilo dokaza. Ali strah je već počeo preuzimati kontrolu. Ljudi su počeli dezinficirati kvake, odjeću, mobitele, zidove kabina. Jedna žena navodno je nosila masku čak i dok spava. A onda se dogodilo nešto što će kasnije postati najjeziviji trenutak cijele priče. Tijekom olujne noći brod je na nekoliko minuta ostao gotovo potpuno bez struje. Neki putnici počeli su panično izlaziti iz kabina. Drugi su mislili da se događa evakuacija. U mraku uz zvukove valova i vjetra ljudi su doslovno počeli vrištati. Kasnije će reći da im je upravo taj trenutak bio gori od samog virusa, jer tada su prvi put stvarno osjetili koliko su bespomoćni, usred oceana, u mraku, na brodu o kojem priča cijeli svijet. I dok su se putnici borili sa strahom, zdravstvene službe pokušavale su riješiti drugi problem. Što napraviti ako se potvrdi da se virus zaista prenosi među ljudima? Jer ako je ovo istina, onda ovo više nije priča o samo jednom kruzeru. Do jutra nakon nestanka struje na brodu atmosfera je postala gotovo nestvarna. Ljudi više nisu pričali glasno, hodnici su bili tihi. Većina putnika sjedila je zatvorena u kabinama gledajući vijesti na mobitelima i pokušavajući saznati jednu stvar. Hoće li ih itko pustiti na kopno? Ali odgovor tada još nitko nije znao. Dok je MV Hondius plovio prema Kanarskim otocima, cijeli svijet prati situaciju gotovo iz sata u sat. Španjolska je načelno pristala primiti brod na Tenerife, ali pod strogim zdravstvenim mjerama. Istovremeno su lokalne vlasti i stanovnici otvoreno izražavali strah zbog mogućeg dolaska zaraženih putnika. Na internetu je potpuna ludnica. Thumbnailovi puni biohazard znakova i naslova poput virus smrti na kruzeru, nova globalna prijetnja. Ali stvarnost je puno kompliciranija. Da, situacija je ozbiljna. Do tada su već potvrđeni smrtni slučajevi povezani sa sumnjom na Andes hantavirus, rijedak soj koji postoji mogućnost prijenosa među ljudima kroz vrlo blizak kontakt. Zdravstvene službe više države pokušavale su pratiti sve putnike koji su ranije napustili brod, ali stručnjaci su istovremeno ponavljali da nema dokaza o velikom nekontroliranom širenju među općom populacijom. Problem je što internet više ne sluša stručnjake. Kad ljudi vide brod usred oceana, zaštitna odjela, maske i priča o misterioznom virusu, mašta vrlo brzo napravi ostatak. Ali na samom brodu situacija je sve teže. Neki putnici navodno više ne otvaraju vrata kabina, drugi stalno mjere temperaturu, a neki spavaju s maskama na licu. I upravo je to možda najgori dio cijele priče, ne sama bolest nego neizvjesnost. Jer u ovom trenutku brod još nije pristao, ljudi ne znaju kad će izaći, nije bilo jasno koliko će trajati kontrole, a internet svaki sat vremena širi novu paniku. Prema nekim izvještajima razmatrale su se posebne procedure iskrcavanja kako bi se smanjio kontakt s lokalnim stanovništvom. I zato mnogi ljudi na internetu MV Hondius nazivaju ukletim brodom. Jedna stvar posebno šokira javnost. Prvi smrtni slučaj dogodio se još sredinom 4. mjeseca, tjednima prije nego što je cijeli svijet shvatio što se događa. Tek kasnije liječnici su počeli povezivati simptome i sumnje na virus. To znači da je brod dugo plovio dok nitko nije znao što se zapravo događa. I upravo je to ljude najviše uznemirilo. Pomislite samo, nalazite se usred oceana, netko se razboli, ljudi počinju umirati. A vi još danima plovite prema kopnu čekajući odluku hoće li vas svijet uopće primiti. U trenutku dok gledate ovaj video, brod još uvijek nije završio cijelu priču. Svijet i dalje prati. Hoće li pristajanje proći bez problema? Koliko ljudi će završiti u karanteni? Je li opasnost zaista prošla? A možda je upravo to razlog zašto je ova priča toliko prestravila ljude. Jer pokazuje koliko se brzo običan odmor može pretvoriti u nešto što izgleda kao početak katastrofe. Jedan brod, jedan virus i ocean koji vas dijeli od ostatka svijeta. A vi nam napišite u komentar, biste li vi ostali mirni da ste sada na tom brodu?